Drage moje, znači, molim vas, ama baš vas molim, sada slušate ovo šta ću da vam pročitam, odnosno šta je gospodin Čovke Dragan Čovići, odnosno HNS i stranka okupljene u HNS-u, ili ti ga stranka okupljene u Čoviću, izjavio, znači, o nama lijepim Bosancima, odnosno bosansko-hercegovačkim organizacijama kao nezavisna i suverena zemlja koja teži postizanju evropskih vrijednosti. Bosna i Hercegova s jednom zauvijek mora suočiti s destruktivnim djelovanjem radikalnih bošnjačkih paraobavještajnih struktura u obavještajnoj sigurnosnoj agenciji ili tiga OSI, među medijskim urednicima i aktivistima koji nelegalno djeluju, snimaju javno šire protivpravno prikupljene audio i video snimke domaćih i međunarodnih visokih dužnosnika, navodi se u saopćenju HNS-a ili tiga Hrvatskog narodnog sabora. ANSBH poziva sve institucije Bosne i Hercegovine na zaštitu naših međunarodnih gostiju, stranih diplomata i službenika u Bosni i Hercegovini u skladu s međunarodnim konvencijama i obvezama koje iz njih proizlaze. ANSBH podsjeća predstavnike međunarodne zajednice kako je Sarajevo u zabrinjavajućem omjeru premreženo ostavštinom Izetbegovićevog paraobavještajnog begovata u službi najradikalnijih bošnjačkih krugova, čime ono postaje neprijateljska sredina za međunarodno djelovanje. Zagovornici protiv evropskih vrijednosti su sistemskim uništavanjem povjerenja unutar zemlje i prema međunarodnim institucijama učinili i čine nenaknadivu štetu integritetu, opstojnosti i euroatlantskoj budućnosti Bosne i Hercegovine. Poručeno je u saopštenju HNS-a, jel ti ga poručuje Čović, jer HNS ne smije da prdne, čovječe, i da iznese sam svoje mišljenje ako njihovo mišljenje nije Čovićevo mišljenje. Pa dragi Čoviću, znači, Hrvat sam, ali tebe ne volim vidit. Uglavnom, znači, kralju moj, OSA mora, treba i smije da radi take stvari. Pa šta ti misliš da druge strane paraobavještajne, znači, službe to isto ne rade? Pa kralj moj, znači, Kinezi šalju svoje špijune po čitavom svijetu, mada su, rećemo, Kinezi komunisti, a znači također to rade baš stari moj, također to radi stari moj zapadni svijet. Znači, nemoj da diraš OSU i nemoj da svaljuješ to što radi OSA, kak se zove, znači, na Izetbegovića. Mada, znači, ne volim ni Beketa, vidite i sam da imam na kanalu 100 videa o Baketu i o sebi, znači, i o Čoviću i o Dodku. Uglavnom, znači, tebe je trn u oku, dragi moj Čoviću, što oni faktički, kako ti kažeš, nelegalno, kralju moj, obavještajna služba nema kod njih nelegalno, kod njih je i ono što je nelegalno legalno, to znaš i sam. Tebi je trn u oku, znači, što oni prikupljaju audio i video snimke, znači, domaćih visokih dužnosnika, ti naravno jedan jebi ga od njih. Još jednom da se osvrnem, znači, da se osvrnem, rećemo sad, na Republiku Hrvatsku, kralju moj. Znači, ako ti želiš da se Bosna i Hercegovina riješi OSE, odnosno obavještajne službe, i da se napravi čistka u OSE, znači, molio bi također, znači, da Uskok u Hrvatskoj postane samostalna organizacija. Samostalna, kralju moj. Samostalna. Znači, da Uskok jednostavno krene da radi svoj posao, a ne da bude politički organ ili ti ga političko tijelo koje se koristi samo u onom slučaju kad onaj gore sa visine kaže, e sad Uskok ti smiješ da djeluješ. I onda, kralju moj, Uskok djeluje. Zašto ne fatate, kralju moj, sami sebe? Zašto se ne riješite UDBE u Hrvatskoj? Ako se vi riješite UDBE u Hrvatskoj, automatski ćemo se mi možete riješiti UDBE, znači, u Bosni i Hercegovini i OSE u Bosni i Hercegovini, ako ti to već tako želiš. Zašto Vladimir Šeks, kralju moj? Zašto Šeks? Znači, zašto se Šeksa i dan danas sve pita? Zato što je Šeks, stari moj, bio umiješan u donošenje skoro sve i jednog zakona u Republici Hrvatskoj. Znači, ne radite ništa ono što moglo naštetiti Šeksu, znači, i radite samo sve ono, znači, što vam Šeks kaže. Samim time, znači, dupli moral, dvoličnost, znači, Čoviću, dupli moral i dvoličnost, tražiš, znači, od Bosne da nešto uradi, a ne želiš ti sam, kak se zove, da rećemo, sugeriraš Hrvatskoj, jer jebi ga, znači, ti si predstavnik Hrvata, znači, imaš pravo da im sugeriraš neke stvari. šta bi bilo s otim rećemo, ne kažem ja da ti to radiš, ali kao jedan Indijanac koji je na vrhu piramide što se tiče Hrvata u Bosni i Hercegovini, jako je vjerovatno, kralj moj, da i ti prisluškuješ, kako se zove, znači druge ljude i znači druge, kako ti to kažeš, visoke dužnosnike, ne samo znači domaći, nego znači kako se zove međunarodni. Samim time, kralju moj, znači zašto i ti ne prestaniš sa takim stvarima, jer si, kralju moj, na vrhu piramide, ne možeš mi reći znači kako se zove da se i ti s otim baviš, ne baviš. Znači, kralju moj, znači vjerovatno je kompletna policija znači u Hercegovini pod tvojom vlašću. Znači 100% je to tako. Samim time, znači kako zove, i ti ako ćeš nekog da prisluškuješ, i ti imaš mogućnost da nekog prisluškuješ. I vjerovatno to radiš. Ne kažem ja da ti to radiš, ali ja kažem da ti to vjerovatno radiš. Znači, može biti bitne, može biti nebitne, ko što onaj kaže. Uglavnom, Čović mansa kralju, kako se zove, duplog morala. Znači, i prvo pođi da čistiš ispred svog praga, a onda govore, znači, Bosancima ili ti ga bosanskim muslimanima šta on trebaju da rade, bar što se tiče, znači, para obavještajnih sigurnosnih agencija. Eto ga, dragi moji, što se mene tiče, što se tiče ovog videa, to je bilo to. Ako vam se sviđao video, naravno, lajkajte ga i podijelite da dođe do što više ljudi. Ako već niste, pretplatite se na kanal i do idućeg gledanja i vidim vas.